mudri, a vidim, jer soću vas rakije i ljušima priklonitije, da vi stojite da čuti i vidjeti danas kugodi lijepu slavu. Dok se postavim. Isu, mi, ako se ne varam, najmanje 25 sekundi. Da vi sje, i želite vidjeti kugodi izvrsnu slavu. A izvrsne stvari sa vizne strane nisu dosta. Mi mi koji se zovemo Bajić družina nijesmo od toga u mjesta da činimo stvari dostojne koliko je lijepa i plemenita se na ma, Slovenija, ako vam i ne bude lijepa, ma se lijepe ove žene šta će gledati. Ili dobri šta ćete čuti. I ne da ga može, ja. Ako bi se niko ju uriče naša, pa ljudi moji ne budu. Pa jer nakana nam nije uriče. Nakana nam je nasmijati na stupanju. Komedija će biti u gimnaziji Lucija na Vranjanu. Danas ćemo, kao što najvjerojatnije već znate, učiti o e-imeniku. Samo da smo im svoj USB sa primjerim. Molim vas. Mnogi već znate o e-imeniku, da ga je naša škola odlučila uvesti od školske godine 2016-2017. Mijoc ga ima godinama i peta, da, da. Prije nastavimo jedna sitnica, sve je kao što znaš enklitika, pa samim time rečenica treba glasiti, naša se škola odlučila, slažeš li se? Da, naravno. Hvala Pavić Pezer. Zanimljiva jedna anegdota iz šahovskog svijeta. Naime, jednom kad je... Ma dobro, Zorane, pa gdje su svi? Gdje su stupalo Đeldić Mustapić? Samo malo. Sad ću ja to provjeriti. Stupalo, Đeldić i Mustapić, kasnije ti, ali doći će, uvrko će. Datum, e-imeni, jedan sjajan, moćan i stvarno brzopotezan program. Sve što ste prije morali raditi, brute force, ručno, sad je sve, mislim, internetski povezano, i na dodir gumba, stvarno jedan luksuzan i moćan program. Lijepo. Da. Sad ćemo vidjeti njegovu zbilja pravu moć. Draženko, pomakni mi se s mjesta. Babino šugavo. Đeldić, drago nam je da si stigao. Ispričavam se što kasnim, imao sam probu zbora u Podsusedu. Pašku Đeldikus, što pjevate, sino nestaps konditus? Molim, hvala. Pojte pastiri. Pjesmi, jer to je meni najdraža pjesma.
lijepo si to otjevao, Paško. Kažu ovako, zborsko je pjevanje nastalo još doba prije pozitivizma. Tome je osnivač Kont i to je bila preteča za kasnija razmišljanja i Marks i Hegel. Dajte ljudi, pa mi kasnimo, mislim, ja ne mogu ovako raditi. Ako nećete šutiti i slušati što vam Zoran ima za reći, sve to možete kući sami napraviti. Hvala. Hvala Šepetanicu. Dakle, gdje sam stao, stvarno jedan moćan program. Ulazi se pomoću tokena, sada ću to vam pokazati. Token je, kao što vidite, strašno liči na USB. I sad ću vam njih po razredu podijeliti. Aj, čuj, Doki, ovo je malo, kaga zguba. Mislim da onda bi trebalo... Točno. Quoci ego illum perdet? Crnobrnja, morat ćeš. Morat ćeš ponovit, čao mi je. Excuse me, što ako ga izgubim? Profesor, Tomašić, što vi radite ovdje? Pa vi ovdje više ne radite. Ma, ne mogu naći kući neke papire, valjda sam ih tu negdje posijala. Znate kako to nama starima bude. A kaj vi tu radite? Ma evo, Zora nam objašnjava kako se koristi ovaj, a kako se zove... Ej, imenik, jeli? O, kak što s nama, budem ja tu ostala malo s vama. Sjajno da nam se pridružila i profesorica Tomašić. Pa dobro ljudi, ja ovako više ne mogu raditi. Cijelo vrijeme neko priča i uopće ne poštujete Zorana i radnu atmosferu. Ajmo sad samo na brzinu ponoviti. E-dnevnik je aplikacija koja omogućava učenicima i roditeljima naravno pristup. Možete unijeti izostanke, bilješke, pisane provjere, znači, ma ko to tamo više priča? Šta je ovo? Ja ovako ne mogu više raditi, sad je dosta. Orešković, jesi to ti? Hvala što se kaže. Hvala što se kaže. Dakle, sada pokazat ću vam strašnu brzopoteznost i općenitu moć ovog programa kad je riječ o unošenju ocjena. Stvarno, veoma luksuzno je. Bog ljudi, bog Zoki, tolika je kasni. Mustapić, drago nam je da si stigla. Dobro, gdje sam stao? Dakle, ocjene se unose pritiskom na bijelu rubriku jednu, tu slobodnu, tada vas pita pitanje, sasvim trivialno. Želite li unijeti pismenu ili usmenu provjeru? I na to odgovarate sada, potpuno vaš odabir. Zorane, oprosti, a gdje mogu odlučiti koja će boje biti ocjena? Mislim, Pavić Peza, morat ćeš mi to objasniti. Pa, gledaj, Zoran. To je sasvim jasno, nema tu što komplicirano biti. Crvene ocjene, plave ocjene. A plave ocjene vrijede više nego crne ocjene. A razmišlja sam uvijesti i žute ocjene. Pavić Peza, molim te. Još mi je jasno. Pa moje pitanje je sasvim jasno. Dakle, može li e-dnevnik izračunati prosjek onako kako ja to želim? Znači, uzevši obzir i boju ocjena, ne samo obične brojke. Pavić Peza, stvarno ne mogu niti zamisliti algoritam koji bi to radio, ali evo, ako želiš, drugi razred i mi pišu liste, mogu im sad kao peti zadatak. Gledaj Zorane ovako, uzmemo jedan konkretan primjer. Dakle, imamo učenika sa 2-2-3 iz pisanih provjera znanja, sa 5 petica iz odgovaranja, sa 3 petice iz
znakova, te sa 2, 2, 3 zadašnjica tokom godine. Običan prosjek bi bio 4,1, ali uzevši obzir boju ocjena, to je za 2, možda 3, ali s 2 uspješnika. Mislim, Pavić Pezar, odakle sad i uskličnici, stvarno? Znači, uskličnici su pokazatelj moje dobre volje da se učeniku podigne ocjena, je li tako? Svaki učenik može iskoristiti najviše 2 uskličnika za 4 godine. Slažeš li se? Slažem se, da je sve u redu. I još nešto možda, Pavić Pezar? Da, tako je. Što se tiče praćenja aktivnosti na satu, što je sa plusevima, minusima, točkama, hoću li to moći unositi? Naravno. Imenik će učiniti sve što vi želite. Hvala, Pavić Pezar. Hvala ti za. Evo, sada možemo nastaviti dalje. Što se tiče bilježaka, dakle, trivialno je, sasvim trivialno, unesi bilješku, to mogu biti opaske ponašanja, ocjene, znakovi, kao što je Pavić Pezer rekla. Također, vrlo praktično kod ovog sustava je, učenici su sortirani abecedno po prezimenu silazno. I također imamo random gum, dvije ispretpletene strelice, nasumično generira jedan broj koji odgovara indeksu listu prezimenu. A je mogu sad klice s tim zezat, jel postoji gum za random ocjenu? Ne, Mustapić, nikako, žao mi. Dobar dan, profesore. Dobar dan, Stojanac. Što ti radiš ovdje? Evo, mi je malo došlo. Ma daj, Zoki, Mijat me molio ko predsjednik učeničkog vijeća da dođe tu, pa će to on sve prenijet drugima. Znaš kako to ide. Svačam vas sve, ali tko su ova dva momka s njim? Pa profesore, pori se tehnika. Mi sam tehnika. Zoki, oni su tehnika, pa sam vam rekla, dečki, da neće biti nikakvih problema. Hvala. Baš me sada Stojanac podsjetio svojim dolaskom na Božićnu tobolu. Mogli bismo iskoristiti ovu moć randoma kako bismo nasumično odabrali dobitnika tobole. Molim. Profesore, ne trebate se vi s time zamarati. Učeničko vijeće vrlo će rado obavljati dužnost namještaka izvlačenja nagradnih igara. Da, ma dobro Stojanac, možda bi trebali stvoriti povjerenstvo za izvlačenje tombole i staviti na čelo nekoga iz antikorupcijske skupine, jeli? Jer sam večer Jukić već na čelu tombole. Molim, ma Firinger, molim te, pa očito je što se tu događa. Meni su učenici iz antikorupcijske skupine već prijavili da se tu nešto mutno događa. Razumijemo? Profesori dragi, ne morate se ništa bojati, mi ćemo srediti. Dečki, dođi. Daj jednu tombolu za izlog. Evo pare. Sjajno, izvoli Stojanac, dođi tu, sjedim na devetku, hvala. Evo, sada možemo nastaviti još dalje. Evo, reći što... Evo, da mi metni stolicu. Dobar dan, skužajte šta kasnim, zaboravila sam na vrijeme totalno. Kaj ti je ono stupala? Je, nova pripravnica, asistentica, me sve ti on te zaboravila sam kako se zove.
sekretara je pobjegla, rekla je da ne želi više ni prstom mrniti ovu školu radi F-razreda. E, tebe gledam, Stojanac. Molim. A Stojanac, znaš šta, nemoj me zajmati, ruk ću slomit. Pričam vam s profesorici. Dobar dan, stupalo, drago. Dan. Drago. E, aj, odi mi ovo iskopira za Hegela i Kanta. Nadam se da sada možemo nasjeti, Stojanac i tehnika, shutdown će biti, žao mi, bit će shutdown ako nastavite. U redu, Stojanac. Sada, dakle, možemo nastaviti što se tiče unošenja sati, uopće. A skužem me, Zorane, a kako on onda radi ako ja ode na bolovanje? Stupalo, odakle sad to? A šta ja znam, ako ode na skijanje stučence i slomim lakat. Sasvim jednostavno, ja kao admin ću unijeti ime i prezime zamjene i sve, imat će iste mogućnosti kao i vi, sasvim iste. E, a Zorane, ovu moju zanima ako ja ode na polovanje ili ide ona s menom. Draženka moja, pa kako je to pitanje, naravno da ne ideš. Pa ti ćeš biti asistentica zamjene, slažeš li se? Joj, kak je meni ovaj imenik štosni, i gledaš kak su rublike lepe. Zbilja jesu, hvala. Ovo je sada stvarno bitno. Stojanac, Sosa Barbić, shutdown. Shutdown gotovo je, shutdown. Bivša profesorica Tomašić me baš podsjetila sada što se tiče ocjena. Dakle, ne mogu biti ozbiljniji, niti precizniji oko ovoga. Nakon unesene ocjene, profesor ima točno 10 minuta. Dakle, 1:0 do točka 0:0 minuta za promijeniti ocjenu, nakon čega se mora meni, adminu, osobno obratiti kako bi promijenio ocjenu, naravno. Ma daj, pa kaj je ovo, Zoki? Sad mene klince s tim zajebavati. Pa to moraš neki mijenjati. Daj, kaj, sad kako bi se nešto desilo? Ma ovo je sve preveć za jednu polupismenu bakicu. Ja jedinice neću mijenjati. Oprosti, Zorane, a odnosi li se to na mijenjanje boje ocjena? Ma Pavić, Pezer, molim te, pa o kakvim ti bojama pričaš, šta je tebi? Pa dobro, ljudi, sad je stvarno dosta, ja više ovako ne mogu raditi. Ajde, Oreškoviću, samo pisni, ja zbog tebe učenike puštam, nisam ih mjesec dana pitala. Ne mrem tak radit, ne mrem. Treba je se pacijent biti ko hoće renjat u zbornici.